jedan incident prilikom redovne obuke unutar Hrvatskog ratnog zrakoplovstva koja je bila dio plana za ovu godinu i ovom trenutku prije svega želim izraziti žaljenje članovima obitelji koji su danas pretrpjeli strah, stres, na svu sreću piloti su pronađeni dvojica živi, oni su sada trenutno na pregledu sa liječnicima i nadam se da će biti sve u redu. Također iskoristit ću ovaj trenutak da zahvalim prije svega svim pripadnicima i pripadnicima Hrvatske vojske, policije, vojne policije, HGSS-a, vatrogasaca, lovaca, svih onih koji su u prvim trenucima odmah uključili potrebu za ovim drugim pilotom i na taj način doprinijeli da ga pronađemo prije samog mraka. On ima određene tjelesne ozljede, kako sam rekao, nalazi se u ovom trenutku u bolnici na pregledu i očekujemo uskoro izvješće o njegovom zdravstvenom stanju i na taj način odmah po saznanjima obavijestiti javnost upravo zbog velikog interesa. Ovo je još jedan od trenutaka koji nam potvrđuju da i dalje trebamo ulagati u Hrvatsko ratno zrakoplovstvo, prije svega govorim o daljem ulaganju u avione četvrte plus generacije i ulaganje u ljudi, u ljude, u pilote, u tehničare. Da vidimo da upravo incident poput ovoga najbolje pokazuje spremnost Hrvatske vojske na način da uspješno obavljaju svoje zadaće unatoč izazovnim trenucima i stanju opet. Samo su danas ovdje i načelnik glavnog stožera, zapovjednik Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, kao i zaposlenici za pojedincima Hrvatskog ratnog zrakoplovstva koji će nam više reći po samoj obuci i onome što se danas konkretno događalo. Prije svega moramo naglasiti još da je istraga u tijeku i da će biti sutra tijekom dana nastavljena i da vjerujemo da ćemo utvrditi točne razloge što se dogodilo u tehničkom smislu prilikom ove. Tadašnji ministar Krstičević ponudio ostavku koju je premijer prihvatio. Danas se u Saboru već dio zastupnika pozvao i vas na ostavku. Razmišljate li o tome? Evo, dakle, u trenutku kada kolege piloti, hrvatski pripadnici, Gorska sudarska služba spašavanja, lokalno stanovništvo, policija, vojna policija daje one maksimalne napore da se pronađe bilo kakav impuls o drugom pilotu, saborski zastupnici se bave sitnom politikom. Na taj način oni su rekli više o sebi šta traže, nego meni ili resursa na koje se prepočne. Neka to tako ostaje. Ovo što danas imamo, to je, prije svega, kako sam rekao, suosjećanje sa onim strahom i stresom, sa svim svojim obiteljima koji su danas poživjeli, sa pilotima koji su živjeli, a isto tako da ste bili u trenutku prisutni, kada je pilot rekao, ja ću prvo zatrti, ne bi još imali apsolutno volju odgovarati na ovakve prizemne tehnike, manipulacije, znači nosa. Ako može, samo vaša poruka, dakle, pilotima u 2,5 godine, ovo je treća teška zrakoplovna nesreća, možete li vi kao ministar jamčiti da su avioni u kojima treniraju sigurni? Dakle, redovno imamo koordinatske sastanke sa HRZ-om. Mi smo danas, evo i zapovjednik HRZ-a i ja, u tom trenutku bili putu prema zemljiku gdje smo danas trebali imati koordinatski sastanak za održavanje do svega aviona protupožarne zaštite, kanadera i traktora, helikoptera, ali svih onih tema koje su ostale otvorene nakon onoga dijela ljetnih problema koje se pojavio u ZPC-u. Mislim sami toga da najbolje govori koliko radimo na planiranju, a ova nabavka koju sad govorimo više na mislim dobrih aviona, ali isto tako zamjena stare tehnike sovjetske proizvodnje, kada govorimo o helikopterima, najbolje govori o planiranju. Kako je načelnik rekao, poziv hrvatskog vojnika je izvan u svakom trenutku, kako neko ne može razumjeti, postoji određenih izazova i svaki dan se može dogoditi kakav problem. Na ovaj način najbolje govori o spremnosti hrvatskih vojnika. Konkretno u današnjem slučaju ovdje ne govorim samo o sposobnosti letenja, o sposobnosti tehnike, govorim o sposobnosti preživljavanja, o sposobnosti traganja i spašavanja. Mislim da iz riječi kada su svi pohvaljeni, sve sastavnice domovinske sigurnosti, lokalno stanovništvo najbolje govori o spremnosti ljudi na koji način funkcioniramo inače kad je